Sada slijedi zadnje predavanje. Gospođa Gordana Draganić je instruktora dijestezije i voditelj naše edukacije u HUPED-u i naš stručni suradnik. I ona će sada govoriti o utjecaju štetnih zračenja na kvalitetu vašeg života. Pa evo, molim jedan pljesak za nju. Sigurno ste već na neki način čuli o tome radiestezija ovo, radiestezija ono, i sve su to možda bile više manje samo opisne priče. Ono što bih ja danas htjela sa vama podijeliti je možda jedan osjećaj kako vi možete u svakodnevnom životu, iako se možda nekad niste susreli sa radiestezijom, posumnjati, gle, možda spavam na štetnom zračenju, možda mi neka tegoba nije zbog toga što imam, ne znam, tolke godine, ali što je i užina, ali što je neka briga, možda da se napravim radiestezijsku analizu. Evo, to je ono što sam vam danas poželjela predstaviti. Znači, zovem se Gordana Draganić, dugogodišnji sam radiestezista, osoba koja me je prva testirala i licencirala, to jest radila sa mnom i učila me radiesteziji je gospodin Saša Salepugin. Danas smo ga ispratili. A ono što je isto tako važno je to da je licencirao me i testirao nakon toga gospodin Osman Hasanpašić, koji vjerujem je većini od vas jako poznati. Idemo dalje. Na ovoj slici nalazi se gospodin Saša Zalepugin, doktor obiteljske medicine i direktor tvrtke medicine spavanja, gospodin Krunoslav Jelaković, i ja, prije nego što sam se maskirala, kako bi rekao moj suprug. Znači, mi smo sudjelovali u studiji rak i štetna zračenja koju je vodio primarius onkolog Egidio Čepović. Prošle godine nam je isto tako primarius umro, pa nismo onda niti završili studiju do kraja. Ću vam danas nešto ukratko ispričati o tome što smo u studiji do sada istražili i koji su se rezultati, znači, pojavili. Napravili smo studiju na sljedeći način. Znači, onkolog Egidio Čepović je razgovarao sa svojim pacijentima i koji od njih želio sudjelovati u studiji. Raspored je bio sljedeći. Uz onkologa Egidija Čepovića, još samo da napomenem, na studiji je surađivao doktor obiteljske medicine Krunoslav Jelaković, jedan moj cijenjeni kolega radiestezista gospodin Ivica Žigović, gospodin Saša Zalepugin i ja. Znači, jedina ženska snaga među muškićima. Znači, sljedeći postupak je bio sljedeći. Mi nismo znali gdje se nalazi karcinom kod pacijenata. To je sve dogovarao primarius Egidio Čepović. Mi smo dobili adresu i broj telefona, ime i prezime osobe. Radili smo neovisno jedan od drugome nacrt, znači analizu prostora, i nakon što smo obradili određeni broj pacijenata, ponovno smo se našli na sastanku. Primarius Egidio Čepović je prozivao, znači, poimence svoje pacijente, i Ivica Žigović i ja smo iznosili koja smo štetna zračenja našli na mjestu spavanja i da smo ju uopće našli.
Postotak poklapanja između mjesta spavanja, znači zračenja na mjestu spavanja i mjesta na tijelu gdje je nastao karcinom je 95%. Znači samo u 5% mi nismo imali poklapanje zračenja tipa podzemnih vodenih tokova Hartmannovog ili Curievog čvora, znači na krevetu. To je jako visoki postotak. Mislim da taj podatak samo sebi govori koliko je mudro si napraviti analizu prostora, pa na taj način ipak možemo saznati važne detalje. Evo na ovoj slici, ova slika je u stvari sa regionalne konferencije 2017. u Sloveniji, znači u Moravskim Toplicama, gdje je prvi puta predstavljeno ono što mi radimo. Bilo je jako zanimljivo jer je bilo ljudi koji se bave i kvantnom biologijom i radiestezista i iz više zemalja. Samo malo. Znači, poslije toga je, poslije kongresa, prije 3 godine, evo Vedrane, znači 2 godine smo imali pauzu, bilo je isto tako i pisano i veliki intervju sa primariusom Čepulićem upravo na temu studije, s time da se, evo, nadamo da će njegova kćerka završiti studiju, jer je primariju želio da imamo 100 pacijenata, tako da će to biti i javno, znači u medicinskim krugovima oznanjeno. Ono što vjerujem znate, ali za one koje ne znate, radiestezija kao takva se nalazi u slovu zakona u mnogim zemljama Europske unije i to na način da se prije nego što se uopće kuća gradi, napravi radiestezijska analiza prostora i da se ostave spavaće sobe na takvom položaju da se osoba može staviti krevet za spavanje na takvom mjestu. Evo, ovo je nešto što možete nakon predavanja, ako budete željeli, pogledati na YouTube kanalu Hupeda. Potražite si radiestezija na HRT-u, pa ćete vidjeti polasatnu emisiju upravo na tu temu. U studiju su bili predsjednik Hupeda Vedran Korunić, onkolog Egidio Čepulić, liječnica psiholog i na početku prvih 5 minuta to sam ja. Ovo je naslovna stranica članka koji je nedavno, prije nekoliko mjeseci izašao u sklopu Jutarnjeg lista, Dom i dizajn. U biti govori o tome da nam se nekad na nekim prostorima čini da se osjećamo nelagodno. Ono tipa, ne znam, možda to ne možemo sebi pojasniti, jer uvijek baratamo sa onim činjenicama koje smo nekada u prošlosti iskusili i smo o njima čuli, nego se jednostavno radi u praksi o tome da ljudi kažu ovdje mi je nelagodno, ne osjećam se dobro, možda teže dišu ili imaju osjećaj da im se malo vrti u glavi. I onda, bez obzira koliko su loše spavaju, okreću se po noći, koliko su, bez obzira koliko god su se puno ljubavlje uredili tu svoju spavaću sobu i kupili si krasan krevet i dobar madrac, ako nisu napravili taj radiestezijski pregled ili nisu uzeli madrac koji u sebi ima zaštitu, dogodit će im se to da se neće osjećati ugodno na takvom mjestu. Ovo je ono što sam htjela pojasniti. I to je na taj način
radim i video uratke na svojem kanalu Mala škola radiestezije by Gordana Draganić. Radi se o tome da kako možete posumnjati da se možda vaš krevet nalazi na mjestu na kojem imamo štetna radiestezijska zračenja. Obično mi se javljaju klijenti, u biti ne mogu reći obično, ajmo recimo da se pojedini klijenti jave sa uvodnom rečenicom koja ide nešto u stilu ovako: znate, meni su kao dijete, moji roditelji su mjerili štetna zračenja kad sam ja bio dijete, loše sam spavao, poslije je neko došao, licenciran ili neko od obitelji koji se bavi radiestezijom, pomaknuo je krevet i ja sam poslije bio dobro. Ali ovdje na ovom mjestu na kojem sam ja, neke ne štima. Dođite, pogledajte. Znači, i stvarno se pokaže da su dobro osjetili. Zašto su dobro osjetili? Zato što su nekada u mladosti spavali na čistom prostoru. A zašto su posumnjali da možda spavaju na štetnom zračenju? Pa upravo zato što su nekada u mladosti se susreli sa time. Onda imamo drugu grupu ljudi. E sad ja ne vidim odavde što sam ja točno... Znači, ima onih koji spavaju, u tu grupu spadam ja, koji spavaju na štetnom zračenju u mladosti. A u konkretnom mom slučaju, ja sam spavala na Hartmanovom čvoru i na vodenom toku koji mi je bio u predjelu glave i gornjeg dijela kralježnice. I moja mama je zvala Osmana Hasan Pašića koji je napravio radiestezijsku analizu, zato ja danas i znam koji je moj slučaj i imam skoliozu kralježnice u gornjem dijelu. Sjećam se čak rondanja po krevetu, jednom sam čak i pala, okretala sam se na sve strane. Mama mi poslije više nije dala tamo ni sjesti. Ali znate što je ostalo? Ostala je moja, na neki način, ovisnost o Hartmanovom čvoru i vodenom toku. Ja sam, prije nego što sam se ponovno vratila u radiestezijske vode, kao što ja to volim reći, radila sam ova svjetovna zanimanja, mijenjala mjesto kreveta, stavljala se na jedini vodeni tok u sobi, stavljala se na Hartmanov čvor. Poslije sam shvatila, gdje god bi se sjela, sjela bi se prvo na Hartmanov čvor. Što sam vidjela u praksi? U praksi sam vidjela da osim mene postoje ljudi koji su nekada u djetinjstvu spavali na nekom zračenju pa su poslije ponovno spavali na takvom te istom zračenju. Ili, evo, reći ću vam ovom prilikom jedan zanimljivi slučaj. Radi se o jednoj moje klijentici koja se javila zbog problema u vratnoj kralježnici. Znači, ima kifozu vratne kralježnice. Ona je spavala na Kerijevom čvoru. Kerijev čvor, ja vam danas neću objašnjavati o tome što su zračenja, od kuda dolaze, ali ću vam vrlo rado svakome ko se bude želio informirati za nešto više pojasniti i tome možete potražiti na štandu Medicina spavanja, MediSpa u paviljonu 7A kod Hupedovog štanda broj 47. Znači, što se dogodilo s tom gospođom? To gospođa je imala, ima i dan danas, znači jednu privatnu tvrtku u kojoj je imala raspoređena 3 radna stola. Sad pazite ovo, to je jedan od tipičnih primjera. Ona je svoj rad, mogli su si zabrati radna mjesta, staviti radne stolove po svom osobnom nahođenju, gdje god su htjeli. Gospođa je sebi svoj stolac stavila na Kerijev čvor. Znači, doma je spavala na Kerijevom čvoru i Kerijev čvor je stavila na znači gdje će sjediti 8 sati dok je radila. Njezin nećak koji radi sa njom u firmi je stavio svoj radni stol na Hartmanov čvor i vodeni tok. Pogodite kaj sam našla kod njega doma, da spava na Hartmanovom čvoru na vodenom toku. A treća gospođa, koja je imala svoj radni stol u čistom prostoru, kad kažem čisto, onda mislim na prostor koji nema štetnog zračenja, i ona je imala čist prostor. Poslije mi je ta gospođa rekla da je ona radila radiestezijsku analizu i da ona već godinama u stvari spava van zračenja. I takve se stvari događaju.
A što me još potaknulo na takvo razmišljanje u praksi, evo baš recimo ta gospođa, ali ima ih puno, ona, kad je, ona mi je rekla ovdje mogu spavati, bez obzira što imate gobe, ali na jednom mjestu ne mogu spavati. A to mjesto je bilo, ispod njega su se prolazile podzemne vode. Kužite, o podzemnu vodu je odmah osjetila kao nešto što je smeta. A Kerijev čvor nije osjetila kao što je smeta. Što ne znači da mi ako godinama spavamo na nekom zračenju da postanemo otporni. Ne, to nam zračenje samo postane poznato. I onda na taj način ga možda ne osjetimo kao neku nelagodu. Ili ono što se često događa, ja tak spavam. Znači, moj san je takav, lagani, sve čujem ili se vrtim po noći ili idem češće na WC. A što u stvari, može biti da osoba imala takvu situaciju u životu da tako spava. Međutim, praksa pokaže da se nekakvo zračenje nalazi na tom mjestu spavanja. Možda možemo govoriti o nekih 15%, 10 do 15% ljudi koji više nemaju taj senzibilitet u sebi i njima se onda može dogoditi da niš ne osjete, a svako zračenje radi za sebe. Ono što je još, ima nas i onih drugih koji naprave recimo ovako, to je isto često. Sve pet, sve štima, lijepi krevet, bračni partner, lijepa soba, sve štima, tam ne mremo spavat, ne mre tam spavat. Onda odu i prespavaju u boravku na trosjedu koji nije ni blizu udoban kao što je to udoban bračni krevet i tamo se naspavaju. Ili recimo odu u neku gostinsku sobu, isto se tako stisnu na neki kauč i to sad nije jedna noć, to nisu dvije noći, to je nešto što se stalno ponavlja. Znači, ako i vi spadate možda, ako ste to ili nekog čuli ili osjećate razliku u spavanju, budite uvjereni da ste možda upravo detektirali nekakvo štetno zračenje koje se nalaže na vašem mjestu spavanja, a tamo gdje se pomaknete, tamo ga nema. Za takvu situaciju bi stvarno mogla pričati od danas do sutra i ne bi vjerovatno sve primjere vam ispričala, ali spomenut ću vam dva koja su mi najfriškija. Znači, gospođa ima 50 godina i prije 2,5 godine preselila se u tu kuću, to jest vratila se u kuću gdje su živjeli njezini roditelji, majka je danas živa, i rekla je da ju boli glava, da ne može spavati, da ju boli vratna kralježnica, da teško diše, i potražila je pomoć u konvencionalnoj medicini. Da bi joj rekli, pa gospođo, imate 50 godina, pa vama se sad bliži menopauza, ja govorim njezine riječi. Jel? I međutim, njoj nešto je govorilo da bi ipak mogla možda potražiti i još nekakav razlog zašto tako loše spava. I što sam našla na mjestu spavanja? Na mjestu spavanja sam našla vodeni tok i Hartmanov čvor upravo koji se nalazi ispod njezine glave, njezine vratne kralježnice i njezinih prsa. Kad sam spomenula gospođi koje sve tegobe mogu biti, jer svako zračenje ima svoje tegobe, tada mi je gospođa u suzama rekla da je na tom istom mjestu, samo na katu gore, njezina nećakinja od 24 godine umrla od sarkoma, a tata dobio moždani udar. Ok, uvijek se može dogoditi da je to, evo, tako se potrefilo. Međutim, ova četvrta kategorija ljudi, evo to je jedna, četvrta, kako bi to rekla, možda četvrti način na koji možemo posumnjati da spavamo na lošem zračenju je još jedan friški primjer. Gospođa spava u jednoj više katnici, nema ih puno katova, 4 kata. Što je nju potaknulo da se javi radiestezijskoj analizi? Nju je potaknulo to što je s
Sused ispod se razbolio i umro, suseda iznad se razbolila i umrla. I u stvari po cijeloj toj vetekali ljudi koji spavaju, znači soba, spavača soba iznad spavača sobe, imaju nekakve tegobe. I to je nju potaknulo da dođem analizirati prostor. Međutim, u momentu kada sam ja došla analizirati prostor, ja nisam znala za taj podatak. Da bi se pokazalo da je gospođa spavala na vodenom toku i da je spavala znači na Hartmanovom čvoru i Kerijevom čvoru, a mi to u radiesteziji inače zovemo i točkom karcinoma. Malo, dobro. Znači, kaže predsjednik HUP-a da imam još 4 minute pa će požuriti. Znači, čisto samo informativno da je za oca radiestezije u Europi smatramo francusko-katoličkog svećenika Abbé Boulie, što znači Abbé na francuski znači otac Boulie, koji je u stvari stara svećenička znanja, kao što je radiestezija aktivno, znači na aktivan način informirao ljude koje, i svoje suvremenike, što je rezultiralo time da je danas Francuska najstroža po pitanju mjerenja štitnog zračenja i općenito po pitanju analize prostora. Isto tako, jako zanimljiv citat koji sam pronašla na stranim stranicama, tako da je i sam Albert Einstein, iako možda nije znao objasniti što i kako i na koji način radiestezista može osjetiti zračenja, ali je definitivno smatrao da je to zato što zbog te senzibilnosti i možemo tu je taj osjećaj koji naše tijelo osjeti prenijeti na mehanički instrument kao što je to rašljiv isak ili ja radim sa Geniusom ili možda sa tenzorom. Ono što je još meni osobno jako važno, iako na terenu to volim pokazati mojim klijentima, a to je da je doslovce ponekad dovoljno pomaknuti se jedan metar lijevo ili desno. Znači zračenja uvijek idu po vertikali i naravno, svako od vas može odlučiti što i kako bi želio, ali priroda je to. Priroda je takva koja nas uvijek usmjerava i kaže ok, nemoj spavati na ovome dijelu, osvijesti i pomakni se lijevo i desno. Ti se sigurno čuli da znači, i domać, znači, krave i konje neće niti spavati, niti pasti na vodenom toku, a kamoli leći. Isto tako, mace vole Hartmanovo zračenje zato što ih zagrijava. Rode, ptice, selice se orijentiraju po Hartmanovim linijama jer imaju nešto metalno u kljunu. To mi je rekao ja moj klijent koji predaje veterinu. Mravi isto uvijek idu po Hartmanovim linijama. To se pogledate ako negdje imate kontakt sa mravima. Jako je to zanimljivo. To što se može vidjeti kako idu sjever-jug. Ono što, znate, pa to se može, to je tako, pa kako mogu vodeni tokovi utjecati, pa to je nešto što se ne može izmiriti, može. Znači, ovdje, sad ću samo preletiti, jer mi je vrijeme otišlo, znači, mi smo radili na biorezonantnom uređaju sa našim partnerima u plazma salu i vjerovali li ne, nakon 5 minuta se vidi utjecaj podzemnog vodenog toka, u ovom slučaju su u pitanju bubrezi i krvožilni sustav. Znači, kada su svijetle ovi trokutići ili boje, u ovom slučaju su roze, to je znak da je to, da naše stanice dobro rade, a ovdje tu gdje vidite da su tamne, što se dogodilo nakon 5 minuta, to je utjecaj podzemnog vodenog toka. Znači, nakon 5 minuta je vidljivo da naša stanica reagira.
E sad, ne morate se bojati, kad hodamo, praznimo se, znači dovoljno smo snažni da se zaštitimo zračenja, važno je samo dok spavamo i ako baš neko sjedi 8 sati na mjestu spavanja. Ali ima i tome još jedna stvar, a to je, znači, ako vi radite na prostoru na kojem su štetna zračenja, imala sam takav slučaj, gospođa ravnatelj obolela od karcinoma i spava, radila je na točki karcinoma, a doma imate čisti prostor, onda se ipak tijelo uspije oporaviti, pa mu treba duže vrijeme. Ali najgora opcija je kada imate zračenja i na mjestu spavanja i na radnome mjestu. Ne znam, Vedrana, imam još minutu, dvije. Znači, jedna gospođa koja radi u domu zdravlja u Kutini zubarija. Zvala me je zato što je nekada Saša Zalepugin bio njezin susjed, pa imala veze sa radiestezijom, barem ono, čula je u prolazu. Zašto me zvala? Znači, zvala me zato, da se razumijemo, ja unaprijed ne želim znati ništa, nikakve tegobe, nikakve eventualne situacije, nego kad napravim zračenja, mjerenje zračenja, onda možemo o tome pričati. Zašto me gospođa zvala? Zato što je u toj njezinoj ordinaciji zubarskoj su dvoje njezinih kolega obolili od karcinoma. Ona je nekad došla dobro doma, nekad se osjećala umorna. Ja sam napravila mjerenje kod nje kući, kod nje je spavala u čistom prostoru. Međutim, tamo gdje je radila, tamo je preko zubarske stolice prolazio podzemni vodeni tok, a Hartmanov čvor se nalazio upravo tamo gdje ona kao stomatolog 8 sati stoji. I sad, kod nje tijelo se uspjelo preko noći obnoviti. Međutim, postoje ljudi koji možda imaju sličnu situaciju na spavanju i onda je to ipak zahtjevno za naš organizam. Na ovoj slici isto možete vidjeti djelovanje vodenog toka. Na jednom slajdu imate žute i roze trokutiće, a na drugom slajdu imate tamne. Taj drugi slajd je na vodenom toku nakon 5 minuta. Kao što je rekao primarius Čepović, veli, Goga, to je uređaj. Pa rekao, možda baš zato što je uređaj, znadete, nema nikakvog placeba. Još Vedrana, samo malo, molim te, još dva slajda. Znači, ja vam neću sad govoriti o zaštiti. Znači, u svakom slučaju je dobro napraviti radiestezijsku analizu i pomaknuti se, ako se to može. Ako se to ne može, mi imamo u Hupedu dvije iznimno kvalitetne zaštite koje imaju visoku entropiju i rade disperziju zračenja u određenom radijusu i to do impresivnih 95%. S time da kristalno-mineralna smjesa ugrađena u, recimo, terapeutski podložak na vašem krevetu ponaša se kao prirodni bioenergetičar, pa nas i je u stanju obnoviti. Kao što me učio moj mentor Saša Zalepugin, kaže, ako tijelu damo šansu, oporavit će se. Mislim da sam vam sve rekla. Još bih samo sa vama podijelila najfriškije svjedočanstvo. Radi se o mladoj djevojci koja je sad udana žena od prije godinu dana. Spavala je na vodenom toku. Sa 24 godine imala je skoliozu kralježnice, što je tipično za vodeni tok. I imala je policistične jajnike i masnu jetru. Pazite, dijete od 24 godine. Kada se udala, odselila se je i dobili su na poklon kristaloterapeutski podložak. Ja sam toliko sretna da mogu s vama danas podijeliti najfriškije svjedočanstvo, čula sam ga upravo sada, prošli tjedan. Bila je na ultrazvuku i abdomena
i ovoga ginekološki pregled, ne vide se uopće policistični jajnici i ono što ju je posebno iznenadilo je to da jetra više nije masna. Evo, zahvaljujem vam na pažnji. Lijepi pozdrav.